6. januara 2021. godine predsjednik Donald Trump nije se pridružio pristalicama na Capitol Hillu kako bi spriječili potvrđivanje njegovog izbornog poraza, iako je to htio. Kako navodi Cassidy Hutchinson, prva zaposlenica Bijele kuće koja je javno svjedočila, Trump je završio govor o krađi izbora i ušao u limuzinu, ali nije bio zadovoljan kada mu je šef osiguranja Bobby Engel rekao da ide u Bijelu kuću. Predsjednik je rekao nešto u smislu, ja sam predsjednik, odmah me vozite na Capitol, na što je Bobby rekao, moramo se vratiti u zapadno krilo. Predsjednik je pošao prema prednjem dijelu vozila kako bi uhvatio volan. Trump je zatim slobodnom rukom krenuo prema Bobbyu Engelu. Kada mi je prepričavao šta se desilo, ornato je pokazao prema svojim ključnim kostima. Hutchinson nije vidjela incident, ali je rekla da je čula od Tonija Ornata, bivšeg šefa operacija Bijele kuće, i to u prisustvu Engela. Ovo je najupečatljiviji događaj od mnogih koje je bivša pomoćnica u Bijeloj kući navela na saslušanju, koje je hitno zakazano nakon što je komisija saopćila da ima nove dokaze. Policijski audio snimak otkriva da je oružje uočeno među okupljenima u blizini Trumpovog skupa. Hutchinson je navela da je Trump kazao kako na događaju nije trebao biti detektor metala. Čula sam da je predsjednik rekao nešto kao mislim da oni nemaju oružje, nisu ovdje da me povrijede. Nasilje je dovelo do smrti najmanje 7 osoba, a povrijeđeno je 150 policajaca. Hutchinson je rekla da je nerede pratila iz Bijele kuće nedaleko od Trumpa. Ispričala je i razgovor svog šefa, šefa osoblja Marka Meadowsa i glavnog pravnika Bijele kuće. Sjećam se da je Pat rekao nešto u smislu, Mark, moramo nešto uraditi, pozivaju na vješanje pod predsjednika, a Mark je rekao nešto kao, čuli ste ga, on misli da Mike to zaslužuje. Smatra da ne rade nešto loše. Prema Hutchinson, on je bio Trump. Rekla je da je Trump nerado pozvao izgrednike da se povuku nakon više od 3 sata nasilja. Moramo imati mir. Idite kući. Volimo vas. Vi ste veoma posebni. Trump je odbacio mnoge od sinoćnih optužbi, dodajući da jedva poznaje Hutchinson. Hutchinson je rekla i da su Meadows i Trumpov privatni advokat Rudy Giuliani tražili predsjedničko pomilovanje, te da su se mnogi u Trumpovom najužem krugu bojali da će se vlada pozvati na 25. amandman i Trumpa smijeniti s dužnosti. Članovi komisije tvrde da postoje indicije o utjecaju na svjedoke, ali i da planiraju još najmanje 2 saslušanja u julu. Heidi Jo Castro, Al Jazeera, Washington.